Evo ovdje imam jednu ljekovitu biljku koja se zove vratić ili povratić kako je ko zove. Evo kako to izgleda. Veoma je ljekovita, ali se veoma malo koristi. Aromatična je, ima fine, fin miris, prepoznatljiv. Veoma je ljekovita. O čemu ćemo reći malo kasnije. Međutim, ne smije se pretjerat u toj ljekovitosti korištenju, mora se biti oprezan ako se koristi duže ili pretjerano. A dobra je za glavobolju i migrenu, neki su istraživači prezadovoljni, čak i u bolnicama nekim se liječi glavobolja pomoć ove biljke. Vratić. Reuma, kamenu bubregu, bubrezi, paraziti u tijelu, protiv peruti, još mnogo toga ona radi. To sam ja slučajno došao do te biljke, neko je htio da iskorijeni u bašti. Ja sam sebi uzeo to i evo imam, ali nisam nikad koristio. Nije mi trebalo, samo hoću da prenesem dalje ovo znanje. A domaćin koji je to držao kaže da je to protiv proliva. Znači, davalo se ljudima, djeci, protiv proliva. Nije za trudnice, dojlje ne treba davat, ali za ove druge može se samo u ograničenim količinama ako hoćeš da je ljekovito. A ja mislim da su tako i druge biljke, mnogi ne treba pretjerivat ni u čemu. Hoćeš da se liječiš, isto kao da uzimaš previšu, previše doze, neki lijekov, antibiotika ili nekih drugih lijekova protiv bolova, pa se predozira što ti je isto i ovako, znači normalno to troši, koristi i vidi zašto je šta. Nemoj sad koristiti nešto zašto nije to, jel? Sad će se malo objasniti zašto je sve i kako se pravi ti čajevi. Ovako nešto više ćemo da kažemo o ovoj biljki koja zove Vratić a neko zove povratić. I sada da vidimo šta ona tu, kako djeluje i koliko je ljekovita. Može se koristiti u različite zdravstvene probleme. Ipak sa njegovom upotrebom morate biti veoma pažljivi, jer pored toga što liječi mnoge bolesti, poslije njegove upotrebe mogu se javiti neke od nuspojava i zbog toga se on mora koristiti u ograničenim količinama. To sam već sve napomenuo. Znači, nije samo on i mnoge druge biljke. To važi za mnoge druge biljke. Zatim, u Sjevernoj Americi i Australiji, te dijelom Europe. Smatra se da se od uvijek koristi u medicinske svrhe, a naročito za bolove glave, kod groznice i atritisa. Ono što daje ljekovitu svrhu ovoj biljki jesu alkaloidi, flavonoidi, organske materije, vitamin C, karotenoidi, gorka materija, tanacetin ukoliko se odlučite na branje i korištenje vratića, morate znati da se koristi njegov nadzemni dio. Bere se u ljetnim mjesecima, suši su hladovni ili na nekoj, u nekoj su, sušari, s tim da temperatura mora iznositi i do 40 stepeni, znači veoma toplo. Ima neko u peći to radi, ono, na minimum upali pečnicu na 40 do 50, iako na prvi podijel peć 50, znači, eto, onaj, na, na, toj temperaturi neko u pečnici suši koji ima ventilator u pećnici. to sam vidio, svašta ljudi rade, a najbolje ovako kako je ovdje rečeno treba hladovina i da je neka promaha i tako dalje i brzo se osuši ali mora biti temperatura topla ne može hladna i vrlo interesantno je to što se ova biljka može čuvati i do tri godine ali da se čuva, čuva pravilno ako je negdje da tople da ne, ne diše zrak ne cirkuliše onda će ona brzo da, da se pokvari crva i tako dalje, a prostorija gdje se čuva treba da je vlažnost valduha oko 13 stepeni. Eto, to je, to je veoma vlažno, to je divan zrak u, u toj temperaturi. Šta još možemo reći? Liječi mnoge bolesti, koristi se. Ukoliko neko ima kamen u Bešci ili u bubregu, ukoliko se neko bori sa peruti, sa glavoboljom, sa malarijom, reumom, toplom, vam preporučujem da koristite ovu biljku. Ukoliko patite od reumi, otkrivamo vam jednu tajnu da se izborite sa ovim problemom. 50 grama vratića otopiti u jedan litar vina i ostaviti da ostoji 8 dana. Nakon toga uzima se 40 ml ovog napitka nakon glavnih obroka tokom dana. A ukoliko se želi praviti čaj od vratića, to može se uraditi na jedno jednostavno ono jedna kaška ove biljke na dvije čaše prevrele vodi. znači dvije čaše ili 400 ml, to je ta čaša klasična. I nakon što se malo hladne, možda do dva sata, čaj se može probati i potrebno da ga pijete tri puta dnevno i to po jednu šulju dnevno, ali prije jela. Latinski moj je naziv, Tanacetum vulgare. I predstavlja odlično rješenje za migrenu što je dokazano, to sam govorio već u uvodnom dijelu, gdje su neki ljudi imali problema sa migrenom, osjećali se mnogo bolje nakon što su svaki dan jeli, pardon, slušajte ovo, jeli od dva do tri lista vratića. To dok je mlad list, dok je mlada biljka na proljeće u maju, dok raste, dok nije još sazrio cvijet, i dok nije stabljika otvrdla ima mlad list i on se može konzumirati. Glavna uloga vratića u ovom slučaju jeste da spriječi sužavanje krvnih sudova koji dovode do migrene. Kada dođe do sužavanja krvnih sudova, dolazi do opuštanja materija zbog kojih se javljaju bol i upala. E, saznao sam da se ovo može kupiti u kapsulama ovaj vratić. Ovo se možete raspitati u apotekama, posebno bilj, biljnim apotekama, kapsule vratić. Znači, tu. E, šta još može da uradi? Može da smanji učestalost migrijene do čak 24%. Ko se plaši da ne dobije rance u ustima uslja žvakanja vratića, najbolji savjet u tom slučaju jeste da uzimate neke od kapsula koje sadrži ekstrat vratić. I nakon 20 dana korištenja napravi se pauza od nekoliko dana. Znači, te kapsule mogu se naći u apotekama. E, šta radi još? Pomaže za liječenje zujanja ušima, razne alergije sa kojima se ljudi susreću, ili astmu čak, koji ima problema sa jetrom ili žučnom kesom. Vrlo je značajno da znate da je terčno ulje vratića, može umanjiti bolesti ovakvog tipa, jer ovo ulje podstiće proizvodnju žučnog suka. Vratić pomaže protiv ispucalih ruku, čirjeva, osipa i za ovakve vrste problema može se koristiti i tinktura od vratića. A može se praviti i krema. Prvo što treba da se uradi jeste da se napuni boca sa listovima biljke koji su svježi, te kud i zatim se zalije nekim alkoholom, može medicinski, može tamo neko ovaj, domaći alkohol pravi. I najbolje bi bilo da je, ovaj, što ovaj kaže nekakva domaća rakija, boca je potrebno da, da se ostavi na sunce nekoliko dana na toplom mjestu i, ili na toplom mjestu, jel? Nakon toga je potrebno procijeti i naravno zatvoriti fino da je bude zatvoreno kad se ne koristi. Može se praviti infuzija, tu treba pola litra destilovane vode i 30 grama iseskane biljke, svježe i vodu prvo treba staviti na špore, držati dok se ne doprokuha, zatim takvu vrelu vodom preliti ovaj Isijeska vratić i ostao da stoji nekih 10-15 minuta. I onda procijediti te zasladiti po ukusu ili želji. Flašira se i drži se na hladnom i tamnom mjestu. Ovaj lijek može se koristiti u količini od 60 ml. 0,6, ono što kažu, 0,5 čašica, od 5 do 6 puta dnevno. I to od 2 do 3 puta, nevno, ovaj, ako je veća doza. Uglavnom do 180 ml uopšte. Koristi se protiv ujeda insekata najviše tokom ljetnjih mjeseci, to se može desiti, smatra se da se, ovaj vratić u prošlosti nosio u cipelama, a sve u cilju kako bi se spriječila malarija ili neka druga vrsta bolesti, kao što su neke groznice i tako dalje. Trudnice ne, ne smiju trošiti ili ko misli da je trudan, jel? Zatim i doje. Ostali mogu, opet može se javiti svom ljekaru ili nekom travaru koji se u to sve. I da vidimo šta bi još mogla ta viljka kaže, da bi sam mogla još koristiti protiv parazita. Ja sam već spominjao parazite, ali najbolje je bilo da parazite čistite iz organizma na prirodan način. Nakon toga povraćate svoju energiju. Ima i razne vrste, ima parazol, on se koristi u i najvažnije je što je sastavljen na bazi aromatičnog karanfilića, suvog pelina, ekstrata vratića i njegovih cvjetova. Parazol djeluje tako što štiti pluća, kožu, želda, crce i jetru od raznih parazita. I to tamo ako uzmete taj parazol, to ima upustvo kako se koristi. A ova čudesna biljka vrlo lako je dostupna Može se nabaviti, može se kupiti, mogu se sjemenke kupiti. Ja imam te sjemenke koje u blizini mojoj može dobiti sjemenki da sebi besplatno da, da sebi posije i da ima, eto. Ali u nekim segmentima ova biljka zove se još i majčinski vratić. A u nekim slučajima može biti čak i otrovna, a ono već sam spomenuo ako se predozira. Znači oprezno s njom, korištenje. I rekao sam da ova osoba od koje sam ja dobio o, ovu biljku da presadim, koristila je protiv proliva, iako nisam nigdje našao da to ima, korišta ne za to. Eto, toliko od mene za povratić ili taj vratić, kako se zove, ili još kako smo rekli da se može zvati tanacetum vulgare ili majčinski vratić ili tanacetum parthenium. Eto, to su taj, ti latinski nazivi. Toliko od mene. Pozdrav i dobro zdravlje vam želim.